Gospodine Šimonoviću, možete li prokomentirati posljednje događaje u Siriji? Prije nekoliko dana u sirijskom mjestu Huli ubijeno je na desetke muškaraca, žena i djece, no nasilje se nije zaustavilo samo na tome. Tako je, to je krajnje zabrinjavajuće. Zabrinjavajuće je da i dalje dolazi do neselektivne uporabe teškog naoružanja, pri čemu se stradavaju građani, stradavaju ovaj puta i veliki broj djece. Bez obzira na mirovne napore, sukob je i dalje prisutan, pa čak sad ima dimenzija i da eskalira. Uz to imamo sukob u kojima uz dvije strane se sve više pojavljuje neki teroristički treći faktor. Dakle, treba nastaviti sa mirovnim naporima, treba dati punu potporu mirovnoj misiji Kofi Anana, daje ju i glavni tajnik, mislim da je to ispravno. To je ovaj čas jedina šansa da se smanje stradanja i da se zadrži neka nada da će se ta situacija zaustaviti, premda ovaj čas to ne djeluje obećavajuće. S obzirom na posljednje događaje u Siriji, možemo li uopće govoriti o uspješnosti mirovnog plana Kofi Anana? Ponavljam, mirovni plan je zapravo zadnja šansa. Zadnja šansa da se uz međunarodne napore pokuša izbjeći da krvoproliće bude još šire. Ono što je iznimno opasno, to je da se ne radi sada samo o sukobu prosvjednika i vlasti, nego da taj sukob prelazi u zapravo antagonizam koji je zasnovan i na etničkoj i vjerskoj pripadnosti, a to je upravo ono najopasnije. Kada govorite o posljednjoj šansi, što se može dogoditi, propadne li taj plan? Bojim se daljnja eskalacija neprijateljstava. To je ono što nam prijeti i to je ono što je ovaj plan pokušavao zaustaviti, spriječiti. Sirija je iznimno prijeteća kako za sirijske građane, naravno, za ratne stranke građane, ali to prijeti i zapravo širom regionalnom destabilizacijom. Velika je vjerojatnost da bi se daljnja eskalacija u Siriji prelila preko njihovih granica. Ja se još uvijek nadam da ćemo u jednom trenutku imati vijeće sigurnosti jedinstveno i to je ovaj čas ono što bi doista bilo neophodno. Bilo bi bitno da se u mirovne napore uključi aktivno i Rusija obzirom na težinu koju ima u Siriji. Gdje UN danas bilježi najveće kršenje ljudskih prava? Ja vam mogu spomenuti samo da sam nedavno se vratio iz Demokratske republike Konga, gdje također imamo eskalaciju neprijateljstava, imali smo povećanje aktivnosti oružanih skupina i imali smo ponovno stradavanja civila i to na način da su civili često namjerno birani kao meta odmazde različitih oružanih skupina. Imao sam prilike vidjeti pismo u kojoj FDLR kao jedna od tih pobunjeničkih skupina ostavlja jednoj drugoj Maj-Maj skupini, odnosno ostavlja jednom selu poruku koju sam vidio svojim očima, gdje kaže neka vaša djeca sudjeluju u napadu protiv naših civila. Ako se to nastavi, mi ćemo udariti također. Kad sam se vratio, za tjedan dana imali smo napad gdje je poginulo 20 civila, gdje je selo spaljeno, gdje opet imamo kolone izbjeglica i naravno uslijedit će ponovno odmazda, pri čemu stradaju civili. Da, i tako sve u krug, jel? Nažalost, i to je jedan začarani krug nasilja kojeg treba prekinuti. Ono što pokušavamo kao Ujedinjeni narodi je da kroz zaštitu civila prekinemo taj krug. Pokušavamo omogućiti civilima zaštitu, ali to je vrlo teško. Demokratska republika Kongo je veličine zapadne Europe. Imate usto 16.000 pripadnika mirovnih snaga na cijelom tom ogromnom prostoru koji usto nema normalnu komunikacijsku infrastrukturu. Prema tome to je vrlo teško. Čini se što se može. Frustrira li vas onda to? Neizmjerno.
neizmjerno zajedno sa vojnim zapovjednicima baš u ovom području gdje su se neprijateljstva, gdje su eskalirala, to se zove Kivu, sjeverni Kivu i južni Kivu. Dakle, razgovarao sam i sa vojnim zapovjednicima naših postrojbi, UN-ovih postrojbi, MONUSCO je njihovo kodno ime, i razgovarao sam sa pripadnicima nacionalne vojske kako pokušati smanjiti broj civilnih žrtava. I dosta toga se radi. Primjerice, dijele se mobiteli po zabačenim mjestima kako bi što prije mogli uzbuniti naše postrojbe u slučaju prijetećeg napada ili napada, da možemo intervenirati. Pokuša se i sa zapravo time da kad se planiraju vojne operacije zajedno vladinih snaga i pripadnika UN-a, da se u planiranje operacija i tijekom njihovog izvođenja da uz vojsku idu i civili. Civili koji se bave ljudskim pravima, zaštitom civila i tako dalje. I to daje neke rezultate. To smanjuje stradanja civila, ali još uvijek civili stradaju i još uvijek ostaje osjećaj frustracije. Međunarodni dan mirotvoraca UN-a. Kako biste vi ocijenili doprinos zemalja regije u mirovnim misijama? Ne biste vjerovali koliko ljudi iz regije jugoistočne Europe, ja susrećem u Afganistanu, u Iraku, u Côte d'Ivoire, u Demokratskoj Republici Kongo. Posebice ih puno ima u sigurnosti. Naprosto zbog izloženosti, nesigurnosti i vještine koju su stekli. Usto dosta ih je i u raznim zahtjevnim, tehnički zahtjevnim funkcijama u Ujedinjenim narodima. I ono što je zanimljivo vidjeti, to je da uz određene animozitete koji postoje među skupinama kad se nalaze u regiji, kad se nalaze negdje u mirovnoj operaciji, vrlo često ih vidim zajedno. Bili ste danas u parlamentu na svečanosti 20. obljetnice primanja Hrvatske u Ujedinjene narode. Kako iskustvo Hrvatska i svoje povijesti može zapravo dati u mirovnim misijama? Mislim da je najdragocjenije iskustvo upravo vezano uz ratna stradanja i kako ih spriječiti, uz tranziciju, političku tranziciju, gospodarsku tranziciju, kako nakon rata postići pomirbu, kako uzdrmane temelje vladavine prava učvrstiti, kako se boriti protiv korupcije. To su sve, mislim, dragocjena iskustva. Imao sam priliku razgovarati sa kolegicom Sarom Cliff, koja je također pomoćnica glavnog tajnika Ujedinjenih naroda, koja radi na pitanjima unapređivanja borbe Ujedinjenih naroda za nacionalno jačanje pravosuđa. I mogu reći da će neka iskustva iz regije na tom području biti korištena svud po svijetu, uključujući tu i Sjevernu Afriku, Arapski poluotok. Mislim da je to vrlo dragocjeno. Međutim, imamo paletu iskustava koja se ne odnosi samo na vlade i njihova iskustva. Odnosi se i na nevladine udruge, kako ih organizirati u zemljama koje nemaju takvu tradiciju, kako ih iskoristiti u mirovnim naporima. Još jedno više osobno pitanje za kraj. Uskoro vam mandat ističe. U sedmom mjesecu. Kakvi su planovi dalje? Pa, upravo na sam dan polaska iz New Yorka sam dobio i formalnu obavijest o tome da mi se predlaže produljenje mandata za 2 godine. Sad sam na obiteljskim konzultacijama i vraćam se u New York. Kako konzultacije za sada teku, mislim da ostajem još 2 godine. Hvala vam lijepa na razgovoru. Bilo mi je drago.